ekonomični gamerski ljepotan, tako bismo mogli nazvati ovaj pametni telefon. Radi se o modelu Realme 6, dolazi u ovoj žutoj kutiji, a odmah mi se nekako zavukao pod kožu. Zašto i kako, saznat ćete u današnjoj video recenziji. Ponovo smo zajedno na našem YouTube kanalu portalaračunalo.com. Danas se družimo uz još jedan pametni telefon koji smo testirali. Realme 6, to je njegov naziv. Radi se o potpuno novom pametnom telefonu kompanije Realme. Već od ranije znate, ako pratite naš YouTube kanal i portalaračunalo.com, da se radi o brendu koji je u vlasništvu one jače, veće kompanije Oppo. Oppo je opet bratska kompanija od kompanije Vivo. U tom krugu se nalazi i OnePlus, a svi su oni u vlasništvu BBK Electronics. Dakle, to vam je ukratko priča koja je vezana uz poslovanje, odnosno uz vlasničku strukturu ovih uređaja. Realme serija mogli bismo je nazvati i paralelnom serijom, kao što je recimo kod Xiaomi Redmi. Dakle, ovo je kao jeftina serija koja donosi vrlo zanimljive pametne telefone koji daju jako puno za vaš uloženi novac. Što sve može ovaj ljepotan, kako sam ga već nazvao, saznat ćete u današnjem videu. Naravno, prvo ćemo zaviriti u kutiju, vidjeti što smo sve dobili uz ovaj model sa 4 stražnje kamere, a nakon toga ćemo vidjeti zaista kako radi, na kojem procesoru radi, jer je lagano i gamerski orijentiran, to ćemo vam isto otkriti, i u stvari što sve može Realme 6 idemo saznati u nastavku, ali prvo idemo u kutiju. Dakle, u ovoj žutoj, lijepoj kutiji, pomalo drugčije od drugih Realme pametnih telefona, dolazi naš Realme 6 testni model. Idemo odmah zaviriti i vidjeti što se tu sve nalazi u gornjem dijelu. Dakle, to je neka dodatna oprema, malo papirologije i ova prozirna folija koja će dodatno štititi kućište pametnog telefona, dakle sa stražnje strane, što mi se čini jako dobra stvar, jer ove stražnje kamere su prilično izbačene prema van. Evo, dakle, ja vjerujem da vidite isto koliko je ovo izbačeno prema van, ovako, tako da kada stavimo ovo dodatno kućište, stvar je puno bolja. Evo, dakle, ove kamere su taman onako najbolje kako bi trebalo biti. Kad stavite na stol, ovaj stražni dio dolazi na ovaj plastični dio i ne bi trebalo doći do nikakvog oštećenja. Evo, dakle, to mi se sviđa što se tiče ovog dodatnog plastičnog kućišta koje ćemo mi sada skinuti jer nam ne treba. Idemo mi vidjeti dalje što još imamo u kutiji. U ovom donjem dijelu, vrlo jednostavno, USB Type-C kabel, dakle bijele boje. I poveći punjač, moram priznati, radi se o punjaču koji je malo jači. I ovdje u ovim podacima vidimo da je to 5 V 6 ampera maksimalno. To je 30 W punjač, što znači da podržava vrlo brzo punjenje i zaočekivati je da će se baterija izuzetno brzo napuniti, što je i cilj. Naravno, napuniti je što brže kako bismo ga mogli koristiti čim prije. Ovo je naš pametni, testni pametni telefon kojem ćemo možda malo ovako pojačiti za osvjetljenje na zaslonu, a već vidite kako podržava i dark mod koji sam uključio, tako da ovaj dio oko postavki je zatamljen, dakle ima svoj dark mod i sam njegov rad je prilično brz, to ćemo i kasnije malo i detaljnije ispitati. U gornjem lijevom dijelu ovog uređaja, recimo kada uključimo neku od aplikacija ili recimo, ajmo reći, ovo. Evo, sada se malo bolje vidi kako je ovdje se nalazi prednja kamera u samom zaslonu, dok se stražnja kamera nalazi u gornjem lijevom dijelu. Ovdje je, dakle, i LED bljeskalica. Ova glavna kamera je malo naglašena sa žutom bojom i odvojena od ove tri dodatne kamere. Kućište je inače plastično. Ovaj puta mi smo dobili model bijele boje, ako se ne varam dolazi u prodaji i u crnoj boji, a ovaj okvir je metalni, čini mi se da se radi o aluminijskoj leguri koja je šira s gornje i donje strane, a uža je po bočnim stranama. S gornje strane ovdje nemamo ništa, sa lijeve strane su tipke za pojačavanje i stišavanje zvuka, to ih vidimo, a idemo vidjeti da li podržava memorijsko proširenje. Dakle,
odlično, ovo je ono što volim, dakle dvostruke SIM kartice, odnosno dual SIM i micro SD istovremeno podržava, tako da ne morate razmišljati i kombinirati u onom hibridnom modu koje ima još uvijek većina pametnih telefona. S donje strane idemo vidjeti i to, dakle s donje strane se nalazi zvučnik, USB Type-C ulaz, ulaz 3,5 mm audio ulaz za slušalice i mikrofon, a s desne strane primijetili ste da ga nema straga, tu se nalazi tipka za paljanje i gašenje uređaja, ali istovremeno to je i duguljasti čitač otiska prsta koji definirate naravno u postavkama. Sam smartphone izgleda lijepo i elegantno, rekao bih standardno, nisu pokušavali napraviti nikakve čudne kombinacije kako to zna biti kod nekih modela, eventualno što su premjestili ovu tipku za pojačavanje i stišavanje zvuka umjesto s desne strane koja je standardno obično na lijevu stranu i to je jedina nekakva drugčija varijanta nego kod drugih uređaja. Ovaj audio ulaz zna biti kod nekoga dolje, kod nekoga golje, gore u gornjem dijelu, to u stvari sad ovisi od uređaja do uređaja, no čini mi se ovako generalno gledajući simpatičan uređaj u svakom slučaju. Zaslon ovog smartfona je vrlo zanimljiv, velik je, 6,5 inča je dijagonala, potpisuje ga Japan Display Inc. ili skraćeno JDI, kompanija koja se proslavila sa svojim odličnim zaslonima, Full HD plus rezolucije, naravno ima i zaštitu Gorilla Glass 3, no na samom zaslonu također vidim i osjetim kako ima i dodatnu zaštitnu foliju koja će ga također štititi od mehaničkih oštećenja. Dodatno trebamo također reći da ima 2.5D za obljenje sa ovih rubova i još jedna stvar opet vezana uz gaming je dobra vijest, a to je da ima osvjetljenje od 480 nita, možda to je malo manje značajno za gamere, no puno značajnije što ima 90 Hz osvježenje, tako da će one igre koje su jako dinamične vrlo glatko raditi. Dakle, zaslon mu je definitivno jedna od jačih karakteristika. Što se hardvera tiče, ovaj uređaj ima vrlo zanimljivu hardversku kombinaciju. Naime, radi na Mediatekovom Helio G90T procesoru koji je u stvari gamerski orijentirani procesor. Na 2 GHz je brzina mu, a ima četverojezgrenu mali G76 grafiku koja se zaista odlično ponaša u video igrama kao što su Real Racing, Call of Duty i neke druge. Ovo je naš model. Ima 8 GB RAM, 128 GB interne memorije, a osnovni model kreće od 4 GB RAM, 64 GB interne memorije, radna memorija je LPDDR4X, a UFS 2.1 interna memorija. Dakle, trebao bi bez problema raditi brzo i efikasno, što ćemo naravno i provjeriti, a gdje drugdje nego u videoigrama. I evo ga, dakle, idemo mi samo još sebi malo podesiti ovo. Isprobati Real Racing i vidjeti kako radi ovaj procesor. Radi super. S vanjske strane ćemo ga. Opa, krivi zavoj. Ali sam na pamet krenuo, ali stičemo mi njega. Evo vidite kako gaming u stvari funkcionira prilično dobro. Kao što sam već spomenuo, ovaj procesor je prilično gamerski orijentiran i zaista odlično odrađuje svoj posao. Već smo ranije testirali jedan smartphone na G90T, Xiaomi je Redmi Note 8 Pro, super radi. Hoćemo još jednu igru. I evo nas već u igri Call of Duty Mobile, idemo vidjeti šta možemo tu napraviti. Evo, gaming je ovdje odlično napravljen. Evo ga, dakle, jednog smo sredili, u principu to funkcionira jako dobro. Idemo gdje ih imamo još. Evo ga, još jednog smo skinuli. Dakle, kao što vidite, gaming radi super. Naravno, treba naći nekoga koga stompati. Op, nekome sleđa gađa. Evo ga, trojicu smo već skinuli. I dobili smo! Mnogim kupcima, već smo to 100 puta rekli, su kamere izuzetno važne, pa tako ako ste kupili ovaj smartphone radi kamera, a baš nemate puno novca, napravili ste dobar posao. Prednja kamera se nalazi u ovoj, dakle, točkici ovdje, dakle, tu u lijevom
dijelu, tu se nalazi jedna rupica gdje se nalazi prednja kamera od 16 megapiksela. Inače ovaj smartphone se oslanja na Samsungove senzore, tako je i ovaj prednji senzor Samsungov. Snimit će vrlo dobre fotografije u različitim uvjetima snimanja, a isto vam vrijedi i za stražnju četverostruku kameru koja je okomito postavljena. Ova glavna je malo istaknuta, radi se o 64 megapikselnom senzoru, a slijede dakle širokutna 8 megapiksela, makro 2 megapiksela i ona dubinska 2 megapiksela. Ponovit ću dakle još jednom, 64 plus 8 plus 2 plus 2. To je čak i jedna od onih najstandardnijih varijanti koje ima većina pametnih telefona kada govorimo o četverostrukoj stražnoj kameri. Također, kao i prednja kamera, snima vrlo, vrlo dobre fotografije u različitim uvjetima snimanja. Isprobali smo je i pod dnevnom svjetlu i u zatvorenom, otvorenom, uz bljeskalicu, noćno snimanje, a neke od tih fotografija upravo vidite i sada dok ja ovo pričam i mislim da su prilično, prilično dobre, biti ćete izuzetno zadovoljni s obzirom na uloženi novac u ovaj smartphone. Naravno, vas zanima i kako snima video, pa evo i uzorak videa koji smo snimili također sa ovim stražnim kamerama. Kada govorimo o bateriji, energiju crpi ovaj smartphone, dakle Realme 6, iz baterije koja je kapaciteta 4300 mAh. Naravno, ona podržava brzo punjenje, 5V 6A, odnosno 30W brzo punjenje, tako da će se jako brzo napuniti baterija do 100% i moći ćete je koristiti vrlo, vrlo brzo. Ako se ne varam, mislim da puni čak ispod sat vremena ovu bateriju, što nas uopće ne čudi. Također, još jedna odlična stvar je što je ta baterija prilično dobro optimizirana u operativnom sustavu, odnosno sučelju ovog pametnog telefona, tako da će se vrlo malo trošiti. Mogla bi izdržati i do 2 dana u nekom prosječnom korištenju. Ako ga vrlo malo koristite, primijetio sam kako je na čekanju vrlo izdržljiva, čak bi mogla izdržati i preko 1 dana. Evo, meni je izdržala uz ono rijetko korištenje, a ako ste intenzivniji korisnik, 1 dan će sigurno izdržati, a možda i 2, sve ovisi o vama. Inače, primijetili ste već kako smartphone radi brzo i elegantno, to može zahvaliti kako brzom i agilnom procesoru, tako i operativnom sustavu. Idemo u stvari vidjeti na čemu radi točno, više od telefona. Evo, dakle, ovdje Realme 6, Android verzija sustava 10, Realme UI sučelje koje leži na Androidu je verzija 1.0 i 8-jezgrani procesor, 8 GB RAM, 128 GB interne memorije. Dakle, tu su svi njegovi osnovni podaci, zbog toga nije teško zaključiti kako on radi brzo. Osim toga, dodat ću samo kako podržava i dual SIM, odnosno VoLTE, Voice over LTE, 4G LTE mreže i podržava naravno ove standardne stvari kao što je brzi Wi-Fi oznake AC, Bluetooth 5.0, NFC također ima, to nisam pokazao, ali evo ga, tu se nalazi, uključujemo ovdje NFC, ima naravno GPS, AGPS i sve one standardne stvari za povezivanje i komunikaciju kao što imaju svi moderni pametni telefoni. Nadam se da vam se svidjela priča o Realme 6 pametnom telefonu koji dolazi u ovoj kutiji. Vrlo je zanimljiv i zgodan, praktičan, agilan. Sviđa mi se ova ledeno-bijela boja na ovom plastičnom kučištu i mislim da je isplativ za onaj uloženi novac koji ćete ga platiti kako biste ga dobili. Naravno, sve one dodatne informacije o ovom uređaju možete uvijek pronaći u detaljnoj recenziji na našem portalu, odnosno u opisu ovog videa također imate vrlo puno korisnih linkova koji opisuju i ovaj smartphone, imate još neke dodatne informacije koje vam trebaju. Cijena, dok sam snimao ovaj video, još uvijek nije bio u prodaju u Hrvatskoj, no ekipa iz Mobis.hr-a su mi rekli da će doći vrlo, vrlo brzo, tako da ću spomenuti onu međunarodnu cijenu za koju vjerujem da će biti vrlo slična onoj koja će se, po kojoj će se prodavati u Hrvatskoj. Dakle, radi se o cijeni na europskom tržištu, točnije njemačkom. Onaj osnovni model od 4 GB RAM, 64 GB interne memorije je oko 230 €,
a ovaj model koji ja imam, dakle 8 GB RAM-a, 128 GB interne memorije, on je negdje oko 300 eura, što mislim da je vrlo povoljna cijena za jedan pametni telefon sa puno radne interne memorije, a gamerskim, da tako kažemo, procesorom koji se odlično pokazao i u svakodnevnom radu, ali i u radu sa video igrama, te imate jaku bateriju koja je prilično izdržljiva. U stvari, sve na ovom pametnom telefonu je složeno onako kako treba, a to nećete platiti puno. Eto toliko, lajkajte ovaj video ako vam se sviđa ili unlajkajte, meni je svejedno, kako god želite, komentirajte, pitajte sve što vas zanima o ovom mobilnom uređaju ili nekom drugom uređaju i naravno pretplatite se na naš YouTube kanal, a mi ćemo se uskoro vidjeti ponovo uz neki novi pametni telefon, tablet, prijenosno računalo ili neku dodatnu opremu, neki gadget, slušalice, mikrofone, ko zna već što, sve ne snimamo na našem YouTube kanalu, možete provjeriti to i sami, više od 1500 videa već imamo za vas. Svakako pogledajte. Eto, toliko, lijep pozdrav od moje malenkosti Božadera, a mi se uskoro vidimo u nekoj novoj video recenziji. Do tada, svima lijep pozdrav!